ćete ovaj, što? Toga sazvati razgovor sa možda državnim odvjetnikom? Ja to nisam radio. Znate, ja se razlikujem Plenkovića i to opet ne bi radio. Dobro, ali nisam napravio ništa. Ali DORH, zato što to u užem smislu riječi nije moj posao. To je bio posao DORH-a, koji je bio tam, podsjetit ću vas, zauzet Bandićem. Nažalost, Mamićem. Sjećate se one afere na Ustavnom sudu? Kada je jedna sutkinja, kad su pukle mjere, to je inače natjeralo DORH da se obrati SOA-i, kad su mjere oko zakona o sportu i oko tretmana tog zakona na Ustavnom sudu, kada je konkretno jedna sutkinja koja to više nije dobila taj predmet, pa je onda bila u kontaktu sa enfant terriblom. To je to vrijeme. I vi mene pitate, sam li ja izvršio pritisak na tadašnjeg glavnog državnog odvjetnika Dinka Cvitana? Nisam. Zašto je to bilo? Nisam nikada vršio pritisak ni na koga. I da pače, to sa Mamićem je... Dakle, iz mojih riječi možete shvatiti ono da je taj čovjek za mene pun kontroverzije, ali prekršio je zakon i sad je u Hercegovini. Ne, mogu je živjeti kao gospodina Tuškancu legalno zarađenim novcem. Ali nije. Ali ovi klošari koji se grebu oko trpeze cijelo vrijeme za prvu ulaznicu u ložu, pa onda putovanje sa reprezentacijom, time zanimaju. I me pitate opet šta sam ja učinio. Ništa jer bi kršio svoje ovlasti. Jesam li o tome razgovarao sa Cvitanom? Ja sa Cvitanom skoro da nisam imao nikakve kontakte. Ja sam vam ispričao ovdje što sam mu pred svjedocima poručio kad sam odlučio ja njega predložiti za nasljednika Mladena Bajića. Kao višegodišnjeg šefa USKOK-a Cvitana. Pitao sam ga, imate obitelj? Uvijek smo bili formalni, na vi. Imate suprugu, pretpostavljam, doma, obitelj. Nakon posla je to u 3 ili vjerojatno u 9 najveće doma. Nema socijalnog života. Socijalni život prestaje. Postajete fratar, mali brat. Još jednom smo se sreli na nekom prijemu i to je to. Dakle, vi me pitate zašto nisam izvršio pritisak? Nisam. I opet ne bi. Očekivao bi da institucije rade svoj posao. I Boga mi su ga u jednoj mjeri radile. Ali evo, sad sam tu.